uvijek može bolje. Da si ne znam koliko dobar, uvijek možeš bolje. I ručne, i nožne tehnike, i klinč, uvijek može bolje. Radim trenutno i s njim planiram i završiti karijeru sa Kristijanom Pešom. To je jedan krasan momak, bivši boksač koji unosi jednu odličnu atmosferu na treningu, koji je i boksački znalac s kojim se dobro nadopunjujem, slažemo na treningu. Atmosfera je odlična i mislim da to isto je vrlo važan dio cijelog treninga. I atmosfera na treningu je isto tako jako važna.